Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Evo, već gledamo radosno jaslice i izvrsno nas podsjećaju što zapravo znači advent. To je Isusov dolazak. Svaka sveta misa, kao što dobro znate, ima bezgraničnu vrijednost jer je to Gospodinova žrtva koju Gospodin zapravo započinje već kad se rodi u jaslicama. A kod ove svete mise dvije su stvari posebne i jednu i drugu već znate. Ponajprije s velikim poštovanjem stavljamo na oltar one nakane koje ste baš posebno vi sami stavili na papir, zabilježili iz svoga srca, izrekli Gospodinu. I ovo je sveta misa u kojoj je na svoj način domaćin naša zaklada Ana Marija Carević, zaklada za obnovu bazilike, za izgradnju pastoralnog centra i uz sve ove nakane prikazujemo je napose za sve prijatelje i dobročinitelje naše zaklade koji se ovih dana mogu radovati jer toliko napreduju radovi da ćemo, evo, barem malo ući za Božić i u baziliku. Na početku svete mise zastavimo. Riječ Božja nas danas upozorava na ono najdivnije. Muž i žena, mama i tata slažu se. E pa za sve naše neslaganje, za neslušanje onoga što Bog traži, onoga imena koje nam Bog daje, iskreno se kajemo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio mnogo, mišlju, riječju, djelom i propusom. Moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vlastodjevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, približila se svetkovina rođenja Tvojega Sina. On je uzeo tijelo Djevice Marije i vezao se zauvijek s nama ljudima. Molimo Te, nek iskaže Tvoje milosrđe nama, nedostojnim vjernima svojim, On, Isus Krist, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Malahije. Ovo govori Gospodin Bog. Evo šaljem glasnika da put predamnom pripravi. I doći će iznenada u hram svoj Gospodin koga vi tražite i anđeo saveza koga žudite. Evo ga dolazi već, govori Gospodin nad vojskama. Ali tko će podnijeti dan njegova dolaska i tko će opstati kad se on pojavi? Jer on je kao oganj uvjevačev i kao lužina pjeliječeva. I zasjest će kao onaj što topi srebro i pročišćava. Očistit će sinove Levijeve i pročistit će ih kao zlato i srebro, da prinose Gospodinu žrtvu u pravednosti. Tada će biti draga Gospodinu žrtva Judina i Jeruzalemska kao drevne dane i kao prvih godina. Evo, poslat ću vam proroka Iliju prije nego dođe dan Gospodnji, dan i strašan. On će obratiti srce otaca k sinovima, a srce sinova k ocima, da ne dođem prokletstvom zemlje. Riječ Gospoda. Podignite glave, jer je blizu vaše otkupljenje. Podignite glave, jer je blizu vaše otkupljenje.
otkupljenje. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje, nauči me svojim stazama. Istinom me svojom vodi i pouči me, jer ti si Bog, moj spasitelj. Vodi me prave, jer je blizu vaše otkupljenje. Gospodin je sama dobrota i pravednost. Grešnike on na put privodi. On ponizne u pravdi vodi i uči malene putu svome. Podignite glave, jer je blizu vaše otkupljenje. Sve su staze Gospodnje, ljubav i istina za onog koji čuva savez njegov i propise. Prisan je Gospodin s onima koji ga se boje i savez svoj objavljuje njima. Podignite glave, jer je blizu vaše otkupljenje. Emanuele, kralju i zakonodavče naš, dođi spasi nas, Gospodine Bože naš. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Elizabeti se navršilo vrijeme da rodi i porodi sina. Kad su njezini susjedi i rođaci čuli da joj Gospodin obilno iskaza dobrotu, radovahu se s njome. 8. se dana okupe da obrežu dječaka. Htjedoše ga prozvati imenom njegova oca, Zaharija. No mati se njegova usprotivi, nipošto, nego zvaće se Ivan. Rekoše joj na to, da nikoga nema od tvoje rodbine koji bi se tako zvao. Tada znakovima upitaju oca, kojim ga imenom želi prozvati. On zaiska pločicu i napisa, Ivan mu je ime. Svi se začude, a njemu se umah otvoriše usta i jezik, te progovori blagoslivljajući Boga. Strah obuze sve njihove susjede, a po svem su se gorju judejskom razglašavali svi ti događaji i koji god su čuli razmišljahu o tome pitajući se što li će biti od ovoga djeteta. Uistinu, ruka Gospodnja bijaše s njime. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste Hriste. Smijem li već reći, draga božićna braćo i sestre, evo, jedan dan nas još dijeli, već sutra je Badnjak. Dobrodošli na ovu posebnu svetu misu, na kojoj, kao i svakog utorka i petka, posebno na oltar stavljamo vaše nakane, evo, vlastitom vašom rukom ispisane. A ovo je baš ona misa, 23. u mjesecu, kada se sjećamo dana smrti naše Ana Marije Carević, koja je unatoč naporima liječnika izravno pogođena komadom ruševine u svom vlastitom domu za vrijeme potresa, pošla s ovoga svijeta, pa se zato u našoj zakladi koja nosi njezino ime upravo na današnji dan posebno molimo za sve brojne dobročinitelje. Ovo je posebna sveta misa, evo kod pričesti. Poslušat ćemo pjevačice, umjetnice koje su izravno poznavale, evo, tako reći, bile kolegice pokojne Ana Marije. Kod ove svete mise ili poslije ove svete mise, svi koji želite možete posebno, evo, uzeti si i neku od uspomena koje ćemo još i predstaviti, ponajviše, jer ste čuli novi kalendar sa umjetničkim fotografijama. Sve je to zapravo to se ne prodaje, to je krivo reći, nego to je dar zaklade dobročiniteljima
ali svi ste pozvani koji god možete uz taj dar, evo i za taj dar, dati svoju donaciju, naći ćete tamo one kutije sa srcem koje je znak naše zaklade, tako da evo, bez obzira na tamo predloženi iznos, ako želite nešto dati, na svakom smo daru zahvalni. Što mi to danas slušamo u riječi Božje? Pa ono što svaki roditelj jako dobro zna, tako i biblijski čovjek od početka zna, dijete je Božji dar. I evo, uz Zahariju i Elizabetu okupili su se kao i danas susjedi i rođaci, vesele se jer je majka, koja je bila nerotkinjom prozvana, rodila sina. Daju nam izvrstan recept kako se pripraviti za Božić, kako doista proslaviti Božić. Jer Evanđelje opisuje ove ljude isto onako kako će dobar pastir, kada je pronašao svoju izgubljenu ovcu i kada će vrijedna domaćica, kada je pronašla izgubljenu drahmu, pozvati radujte se sa mnom. Evo ta zajednička radost kojom se oni raduju zajedno s majkom Elizabetom, to je program božićnog slavlja. A ja se pitam, pa nije li upravo tako bilo i u obitelji Carević, kada im se rodila Ana Marija, mala Anči, koju će onda djetinjstvo, kao i toliko i volimo reći Palminoj djeci, biti posvećeno upravo srcem Gospodinovim u ovoj bazilici. Za dobru proslavu Božića zaista nije na prvom mjestu da sve u kući bude očišćeno. Vrijedno je to i hvala onima koji se za to brinu. Nije najvažnije ni to da svi pokloni budu na vrijeme kupljeni i ukrašeni, ali hvala vam što to činite. Ma nije ključni u tome da prema svim tim reklamama iz dana u dan, bude izvrsne hrane u izobilju. Hvala svim djednim domaćicama na tome, to je velika stvar. Ali najvažnije jest da se radujemo s majkom Marijom koja je rodila sina. Da se radujemo zajedno s malim Isusom dok on, djetešce sveto, svojim dragim okicama, svojim nježnim dječjim rukama želi zagrliti cijeli svijet. Za Ana Mariju i za naš grad došao je dan o kojemu prorok govori, dan velik i strašan. Svi ga pamtimo, usred one čudne pandemije, došao je strašan zagrebački potres, a onda baš u ovo vrijeme i petrinjski potres. Za Ana Mariju to je doista bilo strašno. Tek je krenula u prvi razred Nadbiskupske klasične gimnazije, a onda je na vlastitoj duši, a da nije sama to birala, doživjela svu strahotu Isusove Golgote. Sažgao ju je oganj ljevačev, o kojemu prorok govori. Izbijelila ju je lužina bijeliočeva. Ali ne zato da u tome gledamo strašnu tragediju, nego zato da u toj, izvanredno dragoj i nadarenoj djevojčici koja je pošla s ovoga svijeta, pronađemo još jedno učvršćenje za našu nadu i vjeru u onaj vječni život koji je skriven u Isusovu srcu i nama darovan. Sigurno ga znate, njezini kolege, učenici i učenice u gimnaziji prepoznali su vrlo bitno Ana Marijina hrabrost, radost, marljivost, empatija, spremnost na pomaganje bližnjima ostaju živi primjer. I na taj način ona živi. Dapače, svake godine oni organiziraju natjecanje i nagradu dobivaju pobjednici, nagradu koja se zove Srce NKG-a Ana Marija Carević. I ne samo to,
Naš grad obvezao se, sigurno poznajete onaj grafit koji možete vidjeti i na našem letku, Zagreb te neće zaboraviti. Evo, to je jedna misija naše zaklade. Evanđelje nam otkriva one naše zanimljive i drage običaje, pa i mi danas, zapravo vrlo rado, daćemo unucima ime po baki, po djedu ili prabaki, pradjedu, čuvamo uspomenu, stvaramo si osjećaj sigurnosti, prepoznatljivosti, čuvamo tradiciju, lozu. Ali običaji mogu ponekad biti doista čudni. Pa kako bi to bilo? Da uz starog oca Zahariju, koji je nijem, sada još i sin ima isto to ime, Zaharija. Međutim, Evanđelje nam očito ne želi predložiti neku šaljivu zbrku, nego nas kod tog utvrđivanja imena vodi mnogo dublje i znate već kamo. Istina, otac Zaharija, kad je pred Božjim anđelom stajao, ostao je bez riječi. Nije mogao vjerovati. I on i žena zapravo su starci, kako dijete. Ali ipak Zaharija je dobro slušao, dobro je zapamtio što mu je anđeo rekao. O tome se radi, što Bog hoće, kako Bog definira moj život i život moga djeteta. Anđel mu zapravo donosi pravu evanđelje, pravu radosnu vijest. Tvoja je molitva uslišana. Što to znači? Zaharija se je molio da dobiju dijete. I uz to glasnik Božji objavljuje koje ime će dati djetetu, kako ga Bog gleda. I sada dolazi ono nama tako drago. Otac Zaharija s Elizabetom, svojom ženom, majkom Ivanovom, očito je našao način kako komunicirati. Premda je nijem, zato što se njih dvoje, muž i žena, slažu. Zaharija je čuo ime, a evo i ona, majka, zna, njihov sin dobit će ime koje mu je Bog dao, ime koje označava upravo ono što se zbilo. Gospodin je uzveličao svoje smilovanje, obilno joj je iskazao dobrotu. Ime Ivan, hebrejsko, biblijsko ime, znači Gospodin Jahve je milostiv, iskazao je milost. Svi se pitaju, baš zbog tog neobičnog razvoja događaja, što li će biti od ovoga djeteta? Pa to se svi pitamo kad vidimo dijete. A Zaharija, koji je dobro slušao, zna što će biti od ovoga djeteta. Čuo je on i razumio i nije krivo što je dugo vremena bio u šutnji, jer je tako u srce pohranio one silne Gabrielove riječi. Njegov sin, kojega će majka Elizabeta roditi, Ivan, ići će pred Gospodinom. Odmah uočavate razliku. Svi apostoli, svi učenici pozvani su ići za Gospodinom, slijediti ga, iza njega. A Ivan je poseban jer ide ispred, pripravlja put. I kad Zaharija na pločici ispisuje ime svojega sina, to je i nama silna, vrijedna uputa, poziv za dobru proslavu Božića. Mi zahvaljujemo Bogu što svoju ruku drži nad Ivanom Krstiteljem, jer tako i nas poziva da pripravimo put Gospodinu. Upravo ovih dana to se zbiva u skrušenoj ispovjedi, baš ovdje uz baziliku srca Isusova. Ime na pločici upućuje nam još zapravo daleko jači poziv koji ide u dubinu naše ljudske duše i donosi nam, rekao bih, važnu utjehu. Nije zapravo ništa čudno da mračne zimske noći i depresije donose nekakav osjećaj unutarnjeg nesnalaženja, lomljenja oko toga tko smo, koliko vrijedimo. Lako se sruši naš jasan pogled na vlastiti život i naš osjećaj vlastite vrijednosti. Pa tako su se mogli osjećati
Zaharija i Elizabeta kada dugo nisu imali djece, a željeli su. Ali evo nam blaženog rješenja koje već poznajete, a ova nam ga evanđelska zgoda potvrđuje. Mi ljudi najviše postižemo, najsretniji smo, najispunjeniji kada bilo u boli i pokori, kad nam je teško, bilo u radosti i lakoći života, poput Ivana Krstitelja pripravljamo put otkupitelju na ovom svijetu. Kada svojim riječima, još više svojim ponašanjem, svojom vlastnom osobom, podižemo glave i srca svojim bližnjima, najviše se ostvarujemo, najviše Božju volju izvršavamo ako poput Zaharijina i Elizabetina sina Ivana pripravljamo Gospodinu i Spasitelju Isusu put da može doći, evo već danas, u ovom kruhu i vinu na oltaru. Amen. Predragi štovatelji Kristova srca, prije najradosnijega kršćanskog blagdana, evo nam naša sveta misa za sve prijatelje, molitvene članove i dobročinitelje naše zaklade Ana Marija Carević, zaklade za obnovu Bazilike Srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra. Dok vedra srca gledamo kako radovi dobro napreduju, dok se veselimo jaslicama koje ćemo ovih dana i u Bazilici ovdje u srcu grada moći pohoditi, uputimo sada smjerno i s povjerenjem svoje prošnje Bogu. Dobri Isuse, u svom srcu objavio si svu ljubav Očevu. Ispuni svojim duhom svetim našega papu Lava XIV. Da nas sve sretno dovede do zaključka ove jubilarne godine našeg spasenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. U ovaj hram svoga srca ne šalješ nam samo svoga anđela, nego ti sam dolaziš. Obilno nagradi sve koji svojom molitvom i znanjem, radom i darovima sudjeluju u ovoj velikoj obnovi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dok gledamo na tvoj rođendan, mislimo na svu djecu svijeta. Ti si ih svojim rođenjem posvetio. Čuvaj ih u teškim životnim nevoljama, daj im svu moguću ljubav njihovih roditelja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Djevojčica Ana Marija bila je znak života u ovoj župi, u osnovnoj školi Ivan Merc i u nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji. Po tvojoj volji potresu je odnio od nas. Pohodi njezinu obitelj svojom utjehom, a našoj zakladi daj da živo pamti i čuva sve ono Božje u njezinu životu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Na našoj je župi 6 škola. Otkupitelju Božanski, svojim svetim rođenjem daj svim učenicima da na putu odrastanja i obrazovanja do kraja otkriju ime koje im ti daješ i koje životno poslanje im ti daješ, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svim pokojnim članovima naše zaklade, našim župljanima i svim štovateljima koji su ti se klanjali u ovom narodnom svetištu tvojega srca, daruj vječni smira i spokoj u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče nebesi, prije 125 godina hrvatska mladež na papinski poziv posvetila se srcu tvojega sina. U ovoj jubilarnoj godini, u kojoj obilježavamo 1100 godina Hrvatskoga kraljevstva, naš nas je nadbiskup baš uz ovu baziliku poveo u posvetu svega naroda i domovine presvetom srcu. Zato tebi s punim pouzdanjem iznosimo sve molitve koje smo vlastitom rukom ispisali i stavili na oltar i molitve svih članova naše zaklade Ana Marija Carević, a ti nas milosrdno u svojoj preobilnoj dobroti usliši, po Kristu Gospodinu našem. Amen.
braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, uzdajući se u Tvoju dobrotu, evo nas s darovima k Tvome oltaru. Nek nas očisti Tvoja milost po otajstvu što ga slavimo, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama, I s duhom Tvojim gore srca, imamo kod Gospodina. hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njega su navještali svi proroci. Djevica ga majka s neizrecivom ljubavlju nosila. Ivan mu pjesmom najavio dolazak i nazočno ga pokazao. On nam daje da se unaprijed radujemo o tajstvu njegova rođenja, da nas zateče i budne u molitvi i raspjevane njemu na slavu, i stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodne. Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam u ponuze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Lavom 14., nadbiskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, posebice pokojne Ana Marije i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga,
svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Evo onaj poseban čas u svetoj misi. Ponovno si, evo, dozovimo u svijest, stavimo pred lice Božje sve naše molitve, molitve koje su ispisane, molitve koje u srcu nosite, molitve koje, evo, posebno namjenjujemo za obnovu, za napredak i dovršetak radova. Molimo za sve brojne dobročinitelje koji doista, evo, to treba reći svaki dan, evo, svaki dan misle na nas i to je velika stvar i siguran sam da srce Gospodinovo pamti, zna i da će nagraditi. A mi se molimo baš onako kako nas je On naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Kristov mir pružite jedni drugima. Jaganče Božji, koji uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pokrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Oh
Pomolimo se. Gospodine, nek nas okrijepi ova primljena pričest, nahranio si nas darom s neba. Udijeli nam i svoj mir, da s upaljenim svjetiljkama dočekamo susret s tvojim ljubljenim Sinom Isusom Kristom, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Molitva za obnovu bazilike. Božki spasitelju Isuse Kriste, utječemo se tvojoj dobroti i milosrđu, u žarkoj pobožnosti tvome presvetom srcu, molimo za obnovu naše bazilike. Umnoži naše zalaganje, potakni velikodušnost dobročinitelja i nadahni nam ispravne odluke. Neka nam u svemu tome pomogne i zagovor blaženog Ivana Merca, kako bi i naši životi i djela bili na veću slavu Božju. Amen. Izvolite načas sjesti, dopustite mi 3 stvari. Prvo, velika hvala djevojkama koje su nastupile. Drugo, nakon ove svete mise, svi koji želite, dobrodošli, bit će jedna kratka adventska večer psalama. Evo, svi koji vole pjevati i koji vole sa mnom zapjevati, dobrodošli, pokušat ćemo zajednički pjevati. I sada slijedi mala reklama, kako sam već rekao, ponajprije ono što je već poznato, imamo čak 3 izdanja slike srca Isusova iz bazilike, za koju ima ljudi koji kažu da je doista čudotvorna, veliki format i 2 puta u malom formatu. To je podsjetnik na posvetu, koja je bilo, središte posvete je bilo tu kod nas, to se može nabaviti, tamo će vam i djevojke malo pomoći da se snađete, i u sakristiji i na klupi pri izlazu. Kako rekoh, tamo su naznačene neke cijene, ali evo, svatko smije uzeti ko želi, a ako možete ostaviti dar, da pače. Tu je zatim nešto malo jače, naš umjetnik u zapravo visokoj tehnici je napravio ove zaštitne znakove naše bazilike. Ako neko želi, evo sada za Božić, može nekom pokloniti. S jedne strane evo lik bazilike, s druge strane lik djevojčice po kojoj zaklada nosi ime. Tu su također vrlo praktične šalice koje imaju zaštitni znak naše zaklade. Onda svega nekoliko vrijednih primjeraka je ostalo. Naša umjetnica je prisutna, Dunja Ana, napravila je umjetnički izražena srdašca kao podsjetnik na zakladu, i to još je svega nekoliko primjeraka. Možda ono najvažnije, jer je doista sasvim novo, sve ovo je već otprije, a sasvim novo su slike našega umjetničkog fotografa Saše Četkovića, koje su uvrštene na stolni kalendar, gdje se pokazuje doista obnova bazilike. S jedne strane kako je bila razrušena, a onda kako su radovi napredovali. I to je praktički dar našim dobročiniteljima, ali ima i nekakvu svoju predloženu cijenu. Sve što ostavite ide izravno za zaklad, odnosno za obnovu bazilike. I ako znate nekoga koji još nema ovaj letak, a mislite da bi htio se informirati o zakladi, svi koji žele mogu biti uključeni u zakladi, nemaju obveze davati nekakav novac, nego ako se žele moliti i ako se prijave, onda dobivaju redovito izvješća, to se u modernom hrvatskom kaže newsletter, mogu redovito dobivati, tako da znaju što se ovdje događa. Pa vas molim, onda to si slobodno uzmete, dakle to doista ne predviđa nikakvo davanje. Smijete uzeti onoliko primjera kako možete upotrijebiti, da jednostavno dadnete svima onima za koje mislite da imaju interesa, da se žele informirati kako to ide. Evo, kako rekoh, odmah nakon svete mise, dok malo tehniku postavim, ovdje će biti jedna mala adventska večer psalama. Svi koji želite, dobro došli da zajedno doista osjetimo što je advent u Zagrebu. Zazovimo sada Božji blagoslov. Gospodin s vama. I s duhom tvojim.
blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Kad kažem večer psalama, onda, pogotovo ako me već znate, to je uvijek moja molba, ja ću zapjevati, ali onda vas molim koliko god možete, pripjev, evo koliko volite, koliko možete, da zapjevate sa mnom. Ponajprije, dođi Gospodine da spasiš nas. Gospodine, da spasiš nas. Dođi, Gospodine, da spasiš nas. Gospodin ostaje vjeran do vijeka, potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Gospodin oslobađa sužnje. Dođi, Gospodine, da spasiš nas. Gospodin slijepcima oči otvara, Gospodin uspravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne, Gospodin štiti pridošlice. Dođi, Gospodine, da spasiš nas. Sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati do vijeka, tvoj Bog Sione od koljena do koljena. Dođi, Gospodine, da spasiš nas. Možda još jednostavniji pripjev. Bog naš jest Bog koji spasava. Evo, ja bih i opet pokušao zapjevati jednom pripjevom, onda vas molim, evo, koliko god volite i možete, mi smo jedan zbor. Bog naš jest Bog koji spasava. Bog naš jest Bog koji spasava. Bog nek ustane, razbježali se dušmani
svi mrzitelji njegovi pobjegli pred njim, a pravedni neka se raduju, neka kliču pred Bogom, neka kliču od radosti. Bog naš jest Bog, koji spasa. Bog naš jest Bog, koji spasa. Otac sirota, branitelj udovica, Bog je u svom svetom prebivalištu, napuštene Bog će okućiti, sužnje izvest na sretnu slobodu. Bog naš jest Bog, koji spasava. Bog naš jest Bog, koji spasava. Blagoslovljen Gospodin dan za danom, nosi nas Bog naš spasitelj. Bog naš jest Bog koji spasava, Gospodin od smrti izbavlja. Bog naš jest Bog koji spasava. Bog naš jest Bog koji spasava. Naša je Ana Marija, kao djevojčica, rekao bih kao i svaka djeca, imala razne talente, među inim bila je i glazbenica, dugo je bila, sudjelovala u svemu onome što se ovdje događa, ali sigurno i to znate, uz svoje te darove ona je posebno njegovala, evo baš i pobožnost, molitvu, i onda kad druga djeca već i odu, ona ostane i pomaže časni pospremati. I onda mama svjedoči kako je evo trebala zvati, dobro dijete, hoćeš ti doći doma na ručak. Tako da je očito evo posebno bila vrijedna, ne znam jel smijemo u tome gledati ono, dragi Bog uzme k sebi one najbolje. Možda je to to. Ali svakako evo sami pomalo kao sjećanje na taj njezin dar koji je ona baš ovdje njegovala, pjevala je srcu Isusu. Hodit ću pred Gospodinom u zemlji živih. Hodit ću pred Gospodinom u zemlji živih. Ja vjerujem i kada kažem, nesretan sam veoma, dragocjena je u očima Gospodnjim, smrt pobožnika njegovih. Hodit ću pred Gospodinom u zemlji živih. Gospodine, tvoj sam sluga, tvoj sluga, sin službenice tvoje. Ti si razriješio okove moje, tebi ću prinijeti žrtve zahvalne.
svaka smrt donosi sa sobom ono nešto bolno, tragično, žalosno. A pogotovo kad je riječ o smrti jedne djevojčice koja je na početku života i pogotovo kad razmišljamo o tome kako je roditeljima, kad moraju dijete ispratiti do groba. Zanimljivo kako Sveto pismo zapravo već u dubini Staroga Zavjeta njeguje ono što je središte naše vjere i počiva na uskrsnuću Hristovu. Ana Marija je sudjelovala ovdje u svemu što se događalo u crkvi Božjoj, u bogoslužbi, pa tako da kako i u uskrsnom slavlju. Ovo je starozavjetni tekst, ali on zapravo govori o uskrsnuću. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Tvojoj. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Tvojoj. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Tvojoj. Počuj, Gospodine, pravedni, i vapaj mi poslušaj, usliši molitvu iz usta iskrenih. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Tvojoj. Sazivam te, Bože, ti ćeš me uslišit. Prikloni uho i čuj riječi Tvoje, proslavi na meni dobrotu svoju. Ti koji od dušmana izbavljaš one što se utječu desnici Tvojoj. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Tvojoj. Sakrij me u sjenu krila svojih, a ja ću pravdi gledati lice Tvoje. I kad se probudim, naužiti se pojave Tvoje. Kad se probudim, Gospodine, uživat ću u pojavi Nalazimo se u danu koji je praktički, evo, na neki način zadnji dan Božaša, premda to je još i Badnjak. Nema ništa zgodnije nego, evo, da zajedno s cijelom crkvom zazovemo Gospodina da dođe i da se prisjetimo s ovog mjesta, evo, prije godinu dana Ana Marina, prijateljica, posvjedočila iz njezina života, kad su njih dvije razgovarale što je najvažnije za Božić. I onda je Ana Marija rekla, pa jesi bila na ispovjedi? To je po Ana Marinom sudu, tada kad je imala, evo, oko 14-15 godina, to je bilo najvažnije. Ovdje se u ovoj našoj bazilici, u pastornom centru, doista može pronaći utjeha i oproštenje Božje, ne samo za grad Zagreb, nego i za okolicu. Pa s ovim zazivima, dođi Božiću, dođi Isuse naš,
Molimo posebno za sve one koji baš ovih dana dolaze ovamo na svetu ispovijed. Dođi Božiću, dođi, dođi Isuse naš, dođi Božiću, dođi Isuse naš, spase svijeta dođi, radosti naša utjehu, mir na zemlju donesi. Dođi Božiću, dođi Isuse naš, Sine Boži, dođi, nado ljudi Mesiju, duše nam bole izliječi. Dođi Božiću, dođi Isuse naš, Kneže mira, dođi, Otkupitelju čudesni, svjetlo naroda svih. Dođi Božiću, dođi Isuse naš, Bože silni dođi, djevičin Sine kralju, čuj molitve naše. Dođi Božiću, dođi Isuse naš. Ista tema, zaziv Gospodina Isusa i onaj izvrstan podsjetnik. Mi znamo da je nekako cijeli svijet u adventu. Nije to loše da se evo u tim raznim predstavama, ukrasima i tako, da se sjeti da nešto posebno. A ovaj zaziv s kojim se navršava cijelo Sveto pismo nas izvrsno podsjeća ono što dobro znamo, advent znači Gospodinov dolazak. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Dođite, kličimo Gospodinu, uslikujmo Hrist Spasitelju svome. Pred licem ustupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Maranata, dođi Gospodine Isuse.
Maranata, dođi Gospodine Isuse. Jer Gospodin je Bog velik, Kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove ovce što on ih čuva. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Ovaj psalam volio bih da bude posebno molitva za Ana Marinu obitelj i za sve one obitelji koje prolaze na ovaj ili onaj način sličnu težinu i tragediju kao kad dijete izgube. Pa svima nama to bude novi poziv da sami se uzdamo u Božju dobrotu, ali onda da budemo i koliko god možemo nositelji pouzdanja koji to pouzdanje dijele s drugima, daju i drugima od tog pouzdanja. Uzdam se u Božju dobrotu do vijeka. Uzdam se u Božju dobrotu do vijeka. Uzdam se u Božju dobrotu do vijeka. Ko zelena maslina u domu Božjemu, uzdam se do vijeka u Božju dobrotu. Uzdam se u Božju dobrotu do vijeka. Uzdam se u Božju dobrotu do vijeka. Hvalim te svak dan zbog djela tvojih, slavit ću ime tvoje dobrostivo pred licem svetih, pjevat ću tebi. Uzdam se u Božju dobrotu do
Sigurno znate kako su psalmi s jedne strane molba, tužaljka, vapaj iz nevolje, ali onda i zahvala Bogu i blagoslivljanje Boga kad dobra djela čini i kada preokreće, oslobađa nas od grijeha, dapače oslobađa nas od smrti, bilo one simbolične, bilo one prave smrti, kako je pokazao u Hristovu životu. Evo nam sigurno već poznato je, dakle, u izvornom biblijskom jeziku blagoslivljaj dušo moja Gospodina, barahi, to je blagoslivlje, onda nafši, dušo moja, et Adonai, et naznaka je objekta, koga blagoslivljamo, Adonai, Gospodina. Barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai. Blagoslivljaj dušo Gospodina, daj pamti što tebi sve učini. Sve grijehe su krivnju ti oprašta, o slabosti liječiti sve. Barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai. Tvoj život on čuva od propasti, krunite milošću svojom, on hranite darima obilnim, kao orlu ti mladost sja. Barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai. Milostiv je Bog i milosrdan, sav strpljiv dobrote je pun, jer ljubav je Gospodnja beskrajna, na životni vodi nas put. Barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai, barahi, nafši et Adonai. I zaključimo, vraćajući se na početak, zazivamo zajedno, dođi Gospodine Isuse. Ova je kompozicija zapravo napravljena tako da bi ovdje trebalo biti 4 glasa, pa sad ne znam da baš možemo uhvatiti sva 4 glasa. Najdobnije bi bio ovaj, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine
glavni. Dođi, Gospodine, pardon, nije tako, nego dođi, Gospodine, Isuse, dođi, Gospodine, Isuse. Onda imamo prvi gornji glas, dođi, Gospodine, dođi, Gospodine, Isuse. To je isto što je ovaj duboki, samo što je oktav više. Dođi, Gospodine, Isuse. I napokon, ko može, dođi, Gospodine, Isuse. Dođi, Gospodine, Isuse. Sad, ko ima volje, snage, slobodno hvatate bilo koji od tih glasova, a glavni je ovaj. Čak bi mogli i po 3 puta ponavljati zaziv dođi, Gospodine Isuse. Dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse. Odsjaju Oče, vječni Sine, Otkupitelju, spase svijeta, nado ljudi, Isuse. Dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse. Djevičin Sine, čovječe pravi, Spasitelju, pastiru dobri, suče srdaca, Isuse. Dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse. Kruše života, jaganče Boži, kralju stvorenja, živa riječi, prijatelju, Isuse. Dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse, dođi, Gospodine Isuse. Kneže mira, jaki Bože, pute i istino,
život naš, svjetlo svijeta, Isuse. Dođi, Gospodine, Isuse. Dođi, Gospodine, Isuse. Dođi, Gospodine, Isuse. Hvala vam lijepo. Ako mi zapličete, i ja ću vama. Evo, jako mi je drago da smo i na taj način mogli podsjetiti se što je Advent, iako je barem malo pomoglo da u dušu uđe ono što želimo da uđe, Bog.